Suludo reći u ovom trenutku da nas ne brine. Da, brinu nas zapravo sve selekcije i definitivno nismo željeli sad u toku eura niti reagirati, niti izlaziti u javnost, ali evo konkretno ovaj tjedan imamo sastanak na jednoj razini unutar saveza gdje ćemo izanalizirati sve sustave unutar mlađih uzrasnih kategorija i donositi određene odluke. Jer definitivno smo svjesni da isključivo razvojem svih reprezentacija do U21 pa onda U21 koja bi trebala biti zapravo po kvaliteti hrvatskog nogometa i po svemu onome što imamo i po igračima koji nam već u tom godištu igraju na nekakvoj međunarodnoj sceni, trebali bi biti zapravo konstanta europskog nogometa i definitivno je to cilj da Hrvatski nogometni savez i u ovom trenutku se pozabavi sa tim pitanjima da donesemo određene dugoročne korake za od kojih bi u konačnici ta reprezentacija morala imati koristi u budućnosti.